Fatimsko proročanstvo koje je zabrinulo papu stvaruje se strašna poruka unatoč upozorenju. Fatimske poruke proroštva već stotinu godina bude duše vjernika. Kad se sva upozorenja sada vide pipljivo za razliku od vremena kada su svijetu dane, Fatimske poruke obišle su svijet, no jedna od njih posebno je zabrinula papu. Budući papa Pio XII od 1931. rekao je: "Zabrinut sam zbog ove poruke. O Marina upornost, o opasnostima koje prijete božansko upozorenje. Ko sebe čujem inovatore koji žele transformirati svetu kapelu, uništiti univerzalni plamen crkve, natjerati da crkva osjeća kajanje zbog povijesne prošlosti." Ovo je bio sadržaj poruke blažene djevice Mariju Fatimi, a koji se papa osvrnuo i zbog koje se jako zabrinuo. Doći će dan kada će civilizirani svijet zanijekati svoga Boga, kada će crkva sumnjati kao što je Petar sumnjao. Ona će biti u iskušenju da vjeruje kako je čovjek postao Bog. Našim crkvama kršćani će uzalud tražiti crveno, vječno svjetlo, gdje ih Bog očekuje. Poput Marije Magdalene, plačući pred praznim grobom, pitaće se: gdje su ga odveli? Papa se zabrinuo gledajući današnji svijet i crkvu. Malenim vidiocima u Fatimi ukazao se i anđel, koji mi je poručio: "Isus i Marija, čuju vaše molitve." Anđel je došao pripremiti Gospina ukazanja, te je dao pastirima katekizam o Euharistiji i pričesti. Dao i pobožnost odštete euharistijskom srcu Isusovu. Ponovili su molitu koju anđel izgovarao, kleknuši na zemlju, sagnuo je čelo do zemlje. "Bože moj, ja vjerujem u te, ja ti se klanjam. Ja se ufam u te, ja te ljubim. Molim te oproštenje za sve one koji ne vjeruju u te, koji ti se ne klanjaju, koji se ne ufaju u te, koji te ne ljube." Anđel je rekao za ovu molitvu: "Tako molite, srce Isusa i srce Marino čuju vaše molitve." Što to radite? Molite, puno molite. Anđeo pominjao djecu da ne gube vrijeme na ispraznosti, te mi je poručio da mole, jer Isus i Gospa čuju naše molitve. Molimo sada više nego ikada prije.